Tatjana, Sanader se vraća nakon više od godinu dana i to u jeku istraga oko afera u kojima se i on spominje. Kako se tumači ovaj njegov potez? Jedni kažu da se Ivo Sanader u dvoranu iza mene vraća kako bi pobjegao od kaznenog progona. Moguće i vjerojatno, ali i kratkoročno. Naime, kako je Ivo Sanader brzo i lako došao vjerojatno do zastupničkog imuniteta, tako ga brzo i lako može izgubiti. Dovoljan je samo jedan zahtjev državnog odvjetništva. Prema drugima, Ivo Sanader se vraća kako bi se osvetio Jadranki Kosor i srušio HDZ. Također moguće i vjerojatno, ali koju korist Ivo Sanader ima od toga? Naime, dok je god situacija u HDZ-u ovakova kakova jest, dok god nervoza vlada, o Ivi Sanaderu se priča. Rušenjem HDZ-a i prijevremenim izborima ruši se i medijski interes za njega. Zato je najvjerojatnija ona treća spekulacija koja kaže da se Ivo Sanader vraća godinu dana prije redovitih parlamentarnih izbora kako bi promovirao samoga sebe i tako pokušao steći barem dio one popularnosti, barem 5%, da može prijeći izborni prag na sljedećim izborima popularnosti i vratiti se ponovno u Hrvatski sabor. Jer gdje je lakše i jeftinije voditi kampanju nego ovdje. Pri tome će mu pomoći, on kažu upućeni, ne samo onih 5, 6 ili 7 zastupnika koji se od početka vode kao njemu odani, nego i neki danas bliski suradnici Jadranke Kosor koji su svjesni da ih ona neće staviti na izborne liste za sljedeće izbore. Anka Bilić-Keserović. Otišao da bi se vratio. Od danas čini se da je tako. Aktiviranje mandata Sanader je očito iznenadio bivše kolege. Na Markovu trgu pritajena panika. Od novinara je bježao i inače grlati glasnogovornik kluba. Samo koji metar dalje Jarnjakova soba zatvorena za novinare. Izjava se ipak nije mogla izbjeći, a kada se kamere upale i hrabro se pojača. Molim vas, lijepo, pa mi smo rat prošli, dobili rat, a mi bi se nekog bojali. Za svaku drugu izjavu doslovce se trčali po saboru. Samo jedan HDZ. I vječni. Vječni Vladimir Šeks očito je propustio kolege, pa je i on iz Jarnjakove sobe izjurio dalje. Sanader? Ma hajte, molim vas. Ništa nas ne može iznenaditi i ništa nas nije iznenadilo. Ničega se ne bojimo, a najmanje eventualnoga može bitnoga povratka Ive Sanadera. Zašto može bitno? Zato što sam to tako rekao. Ipak teško da se Sanaderovi planovi mogu pomutiti. Već sljedeće srijede Mandatno-imunitetno povjerenstvo poslaće prijedlog u Sabor i vjerojatno će biti odobren. Gospodin Šeks jeste kreativan i doista će mu treba puno kreativnosti da nešto pronađe u tome. Možda neće ni trebati. Sanaderov prijatelj Luka Bebić u izjavi za HTV tvrdi. Ja ne očekujem da će Ivo Sanader bilo što negativno učiniti. Ja smatram da će i on poduprati vladu i koliko sam do sada s njim imao kontakata u zadnje vrijeme ne toliko, on je bar prema mojim spoznajama isto tako podržava vladu. A tko bi mogao podržati Sanadera? Luka Bebić tvrdi da je uz premijerku i stranku donedavna i još neki takozvani Sanaderovi ljudi. Ne ostanu li ustrajni, bivši premijer mogao bi za početak okupiti barem 5 zastupnika, njima se može pridružiti Bjanka Matković, a nije isključen i Boris Kunst, vrlo blagonaklon prema Sanaderu prekjučer na povjerenstvu. Svjesni su toga i tekako u HDZ-u, pa je uslijedilo prešetavanje preko Markova trga. Stiže i premijerkin zamjenik uz poruku. Sanader nas samo može osnažiti. Možda njegov povratak u Sabor znači, šta znam, on je sad nezavisni, možda se priključi SDP-u, prema svjedočenju mogao bi se priključiti SDP-u. A tko bi se mogao pridružiti Sanaderu i hoće li HDZ u Saboru ostati jedinstven? Pa sačekajmo 1-2 dana da se odjušta, ali ja sam uvjeren da hoće. I neki saborski zastupnici već u nekoliko navrata rekli da je njima HDZ iznad svega, dakle iznad Ive Sanadera. Pokušali smo to provjeriti, no uglavnom s druge strane MUP. Isključili su se barem verbalno i koalicijski partneri u vladi. Nitko nije želio komentirati Sanadera. Drugi misle da nemaju što reći. Sve sam rekla, ništa više. Ministar Karamarko bi mogao reći puno, ali ne može. Pa tako ni spekulaciju je li Sanader osumnjičenik u istragama. Dakle, radi se o jednom skupu USKOK-ovih predmeta koji doista ne mogu narušavati tu i kršiti zakon. Ministri unutra, HDZ-ovci van iz vlade. Jel nam možete reći čemu ste razgovarali? Kako ne? O čemu? O tome. U to smo sigurni. Ali Ivo Sanader nije siguran ni u Saboru. Stigne li bilo kakav zahtjev od DORH-a, bez imuniteta ostaje, praksa je pokazala, u svega nekoliko minuta. Čini se da je i premijerka nešto naučila nakon kritika da je trebala Ivi Sanaderu odmah nakon davanja iskaza na povjerenstvu za INA-u odgovoriti, pa bi izbjegla pitanja tko je od njih dvoje govorio istinu. Danas je odmah reagirala, neki kažu hrabro i oštro, drugi će reći da je to bilo poprilično uplašeno i nervozno. Procijenite.
već viđeno. Ako nikad prije i nikad poslije, onda 3. siječnja, znači već viđeno. To su potezi koje definitivno pokušavaju, odnosno oni su na tragu pokušaja rušenja vlade, rušenja vladajuće koalicije, ali svakako i urušavanja Hrvatske demokratske zajednice. Budući da smo evo imali vidjeti kako se tko držao i kako je tko i što pitao na saborskom povjerenstvu, svakako uz zdušno pridržavanje ljestvi ili lojtri i držanje svijeće SDP-a, apsolutno, i svo oduševljenje koje smo čitali na njihovim licima, njihovim izjavama i ponašanju, to vrlo jasno govori. Ide se na to da se zaustavi program gospodarskog oporavka. Svakako to bi značilo zaustavljanje, definitivno zaustavljanje europskog puta Hrvatske, jer bi to značilo prekid pregovora. Svakako to je na tragu zaustavljanja borbe protiv korupcije. Ja vas podsjećam da pogledate, promislite o tome tko nije glasao za glavnog državnog odvjetnika kojeg smo mi predložili, moja Vlada i ja osobno predlagala u Hrvatskome saboru, tko napada svakodnevno ministra policije, ministra unutarnjih poslova, gospodina Karamarka. Mnogi danas vole poslovice da snijeg nije pao da pokrije brijeg, jel tako, nego da se pokažu različiti tragovi. Malo parafraziram. Tatjana, čuli smo što kažu vladajući, a što kažu oni koji već godinu dana zazivaju izbore? Hoće li pokušati iskoristiti situaciju? Iskoristili bi oni itekako ovu situaciju, ali ono što će se događati ne ovisi baš pretjerano o oporbi. Da prikriveno likuju zbog trvenja i nervoze u HDZ-u koja podsjeća mnoge na onu situaciju neposredno nakon Tuđmanove smrti, likuju. Odbacuju da su u komplotu sa Ivom Sanaderom, iako vjerojatno ne bi imali ništa protiv prijevremenih izbora koje bi isprovocirao i Ivo Sanader. Ali radije bi da se osvijeste HDZ-ovi koalicijski partneri. Poslušajmo reakcije. Neki su propjevali, drugi zapjevali. A što preostaje trećima? Pljeskati do iznemoglosti. Uz puno HDZ-ove muke i malo vlastita truda, oni su nadomak svojem cilju, prijevremenim izborima. Zemlja je talac unutarnjih sukoba u HDZ-u i to stanje mora prestati. Očito je da stojimo pred prijevremenim izborima. Sukobi unutar HDZ-a okovali su cijelu zemlju, sprečavaju bilo kakvo pokretanje naprijed. Zato saborski SDP već priprema zahtjev za glasovanje o nepovjerenju vladi. Što bi u toj situaciji mogao napraviti zastupnik Sanader, Milanovića apsolutno nije briga. Sa gospodinom Sanaderom niti sa HDZ-om ne želimo imati nikakvog posla. Bio bi najsretnije da ga nema u Saboru. Politički analitičari potpuno ga shvaćaju. Imamo onda situaciju ukoliko dođe do previranja unutar HDZ-a, sruši se stranačka većina, znači saborska većina. Što to znači? To znači da će hipotetski Milanović može doći na vlast zahvaljujući Sanaderovom rušilačkom elementu u Saboru. Ne? A to je jako loša hipoteka za oporbu i općenito za nekoga tko pretendira nekakve promjene provesti u našoj politici. Zato su od Sanadera i HDZ-ova trvenja Kosoričini partneri Milanoviću veća briga. Dakle, HSS i predstavnici manjina, jer ovo nije običan ugovorni odnos. Ovo nije ugovor, kao što je jučer rekao predsjednik jedne stranke, da oni imaju ugovor. Ovo nije ugovor o ogrjevu za zimu. Ovo je ugovor koji jako utječe na sudbinu Hrvatske. Kakav god taj odnos bio, manjinci oporbi poručuju. Ne računajte na nas. Zasad su uz Jadranku Kosor. Ona ima vašu potporu do posljednjeg daha. Biti patetični. Dobro, ima vašu potporu. Molim? Ima vašu potporu. Za borbu protiv korupcije, da. A vjerojatno i za ostalo, reći će Pupovac čim se sjeti Sanadera i svih njegovih vratolomija nakon bijega. Koliko je pak Sanaderovom ostavštinom zadovoljan, manje je bitno. A šta je bitno šta ja kažem? Mnogo je bitnije od toga što se vidi golim očima. Upravo zbog onoga što svi vide, a većina građana i dobrano osjeti, Pupovac i njegova koalicija će doslovno otići, a sadašnja oporba doći, poručuje HNS. Pritom je svaka pomoć, pa i Ive Sanadera, dobrodošla. Formalno pravno Ivo Sanader ima se pravo vratiti u Hrvatski sabor kao zastupnik. Politički, po mom mišljenju, to znači otvoreni rat u HDZ-u. Mislim da je to naprosto jedna situacija koja nije izdržljiva i izbori su jedan legitiman i legalan i normalan način rješavanja i takvih situacija. Ali njih ne treba očekivati prije studenoga sljedeće godine, uvjereni su analitičari, jer to Jadranki Kosor ne odgovara.
a karte su trenutačno posložene tako da je ona ta koja će određivati datum izbora.